hrvatski predsjednik i hrvatski predsjednik vlade rade sličnu politiku i u Europskoj uniji, odnosno u Hrvatskoj. Nažalost ne. Međutim, ima jedna točka koja je sporna, ali moramo tu točku gledati iz mađarskog puta gledanja. Mađarska nije ratovala sa Srbijom, mi jesmo. Mađarska nema neke konflikte, ni granična pitanja sa Srbijom, mi imamo. Tako da u tom smislu stav Mađarske da Srbija treba ući što prije u Europsku uniju je logičan. Međutim, znači, mi bi željeli da službeni stav Republike Hrvatske bude stav Hrvatskih suverenista. Ne ulazimo Srbije u Europsku uniju, odnosno ne do dana kada se budu riješila sporna pitanja sa Srbijom. A radi se o cijelom nizu spornih pitanja, mi smo to puno puta naglašavali, pitanje nestalih, pitanje ratne odštete, pitanje priznavanja agresije na Republiku Hrvatsku, pitanja povrata hrvatskih umjetnina, pitanja granice. Dakle, imamo cijeli niz pitanja koja su otvorena, koja se mora riješiti. Dakle, mi bi potpisali jednih 6 točaka, ali u 7. točku bi rekli definitivno ne, jer Srbija je bila agresivna na Republiku Hrvatsku, na našu državu, a nikad za to nije odgovarala, čak nije ti priznala agresiju na našu državu.